uz
Moodle, tu imamo i Haruš, to je isto jedan alat otvorenog koda za izradu e-portfelja. I ispitni centri kao dodatak u obrazovnim aktivnostima gdje se IT specijalisti mogu certificirati, pa tako recimo LPI ispite se mogu polagati u našim ispitnim centrima, MySQL ispiti i tako dalje. Evo ovdje je samo ovako pregled još jednom koje se otvorene sustave, za koje se otvorene sustave imamo tečajevi, imamo neke obrazovne aktivnosti. Uz veliki broj alata i sustava koji se koriste u srcu od web stranica i tako dalje. Dakle, kao što već sam spomenula, Debian imamo kroz obrađen kroz program Edu4IT, CentOS kroz našu Linux akademiju. Isto tako pripremili smo obrazovne materijale, priručnik za Mint, znači upravo distribucija Linuxa koja se nalazi na ovom računalu, koja je dosta raširena za recimo korisnike na korisničkoj razini, za razliku od CentOS-a i Debiana koji više na poslužiteljskoj razini zastupnje. Zatim imamo već spomenuti Moodle kao jedan važan sustav otvorenog koda za sustave za e-učenje, Mahara, e-portfolio, naš tečaj PHP i MySQL-a, radimo ga u Easy PHP-u, imamo isto tako radionicu jednodnevnu rada, obrade i rada sa alatom koji se zove GIMP, koji je već spomenut. Isto tako alat za obradu zvuka Audacity, Brekets je, dakle, jedan editor isto otvorenog koda koji koristimo u našim tečajima HTML-a, JavaScript-a i bez njih uz web tehnologije. Imamo isto tako tečaj Rubija i već spomenuti AR tečaj. Sad bi se malo konkretno osvrnula na ovaj naš program Edu4IT koji smo razvijali posljednjih godinu i pol dana, koji je zapravo krenuo s produkcijom, odnosno prvi ciklus je krenuo s održavanjem u studenom 2015. godine, dakle prošle godine. Kada smo planirali ovaj program, nama su u fokusu bili IT djelatnici u sustavu znanosti i visokog obrazovanja, dakle sistemski administratori na fakultetima, na institutima. Međutim, s obzirom da su to znanja koja se mogu primijeniti u drugim okolinama, onda je taj naš program otvoren osim za asistence i namijenjen svim zainteresiranima. Krenuli smo, dakle, čitav program traje 11 tjedana i specifičan je po tome što se održava u takozvanom mješovitom načinu ili blended learning, znači kombinacija online učenja i učenja u učionici, čime smo pokušali kroz ovaj program zapravo dobiti najbolje od oba svijeta. Od oba svijeta od online učenja, ono što dakle, podrazumijeva da fleksibilnost u smislu vremena potrošenog za proučavanje nekog gradiva i onog učioničkog koji ipak donosi svoje prednosti, komunikacija s predavačem je nešto što ne treba zanemariti i ima svoje prednosti koje on manično u ovom trenutku još uvijek uspijeva u punoj mjeri nadoknaditi. Evo pa, čisto da vas provučem kroz čitav taj program koji traje 11 tjedana. Znači, započinje se program s jednim kratkim online tečajem u trajanju od 6 školskih sati. Naziva se pregled e-infrastrukture u sustavu znanosti i visokog obrazovanja. Kroz ovaj uvodni tečaj htjeli smo dakle, sve sistemce, sve sistemske administratore, sve zainteresirane zapravo upoznati sa time koje su sve relevantne ustanove u sustavu visokog obrazovanja, koje su sve to usluge koje bi bilo dobro da poznaje jedan IT djelatnik na ustanovi koji mu mogu pomoći u njegovom radu. Isto tako dali smo jednu teorijsku strukturu, dakle podjelu e-infrastrukture po slojevima, što je definiciju e-infrastrukture. Dakle, nekako neko znanje koje može pomoći u razumijevanju šireg konteksta sustava visokog obrazovanja. Zatim kreće se sa, recimo, tako stručnim dijelom, sa tečajem osnovne administracije operacijskog sustava koji je temeljen dakle, na distribuciji Debian. Čitate, jedan tečaj traje 3 tjedna i raspoređen je, kao što sam ranije spomenula, ovaj način blended learning, mješoviti način izvođenja, upravo dolazi do izražaja kod ovih tečajeva.
takva, dakle, traju tri tjedna. Prvi tjedan od ponedjeljka do četvrtka polaznici imaju pristup online materijalima, uputama, video uputama i nakon toga u petak ili neki drugi dan, ovdje smo sad u raspravi u ponedjeljak, ali recimo u petak, dolaze u učionicu i prolaze zajedno s predavačem gradivo i u priručnicu, u priručnicima ponovi se ono gradivo koje je bilo obrađeno online i obradi se, dakle, vježba se praktično u suradnji s predavačem. Nakon toga je drugi tjedan koji će biti online i učionica i treći tjedan opet online i učionica. Na taj način se napravi jedna poveznica između online učenja i opet i učenja u učionici na način da ne postoji jedan veliki komad u online dijelu i onda u učionici, već da se prati i da se kroz jedno razdoblje od tri tjedna prođe predviđeno gradivo. Nakon toga imamo ispit, s obzirom da je krajnji rezultat ovog čitavog programa certifikat, važan segment je i provjera usvojenog znanja. Vi to vjerojatno i najbolje znate iz vlastitog iskustva, da su provjere nešto na čemu se na kraju prava primjenja naš cijeli obrazovni sustav. Imamo dakle kratak ispit, odnosno kratak ispit krajnji od sat vremena, a isto tako u tom tjednu dok traje ispit su organiziramo kratka online predavanja. To su predavanja od 45 minuta na kojima polaznicima želimo zapravo predstaviti neku novu temu iz područja sistemske administracije. Evo, na primjer, sljedeći utorak biti će tema novosti u novoj distribuciji Debiana, znači što donosi osmica. Utorak u 17.5. u 14 sati. Inače, ta kratka online predavanja su otvorena svima, ne samo polaznicima programa. Pa, ako ste zainteresirani, evo si ovom prilikom pozivam, slobodno ih na web stranice, pogledajte, prijavite se preko sustava za webinare i možete pratiti to kratko predavanje. Isto tako, kratka predavanja, ova dostupna je snimka, pa ako niste u navedeno vrijeme u mogućnosti pogledati recimo to tako uživo predavanje snimka i isto tako dostupna na našim web stranicama. Zatim ide drugi tečaj, osnove administracije operacijskog sustava na prednji, idemo malo tako dublje. Problematika opet tri tjedna traje po istom principu izmjena online i odnosno online načina rada i učionici. Opet kratko predavanje, ispit iz ovog drugog tečaja i na kraju kao kruna programa je završni zadatak, odnosno predstavljanje završnog zadatka. Polaznici dobiju 20 tema sa uputama što trebaju napraviti i recimo procijenjeno opterećenje 10 sati, u 10 sati trebaju izvršiti neki zadatak i prezentirati ga na završnoj prezentaciji. I time zadovoljavaju uvjete za stjecanje certifikata srca sistemski administrator 1. Mi isto tako planiramo dalje proširiti na razine i tečeve na druge dvije razine programa i u postupku smo izrade novih materijala, tako da će dalje razine sistemske administratora 2 i 3 biti dostupne kroz sljedeće godine sa funkciji održavanja. Ovdje je dakle ona kruna tog programa EduCorrect certifikat i ono što je dosta popularno u današnjoj edukaciji su značke, jer ako ste se susreli s njima, dakle to su elektroničke značke koje polaznici dobiju i na taj način i u ovom elektroničkom svijetu, digitalnom svijetu na webu mogu pokazati ja sam završio određeni program ili određeni tečaj, imam neka znanja, neke vještine. Tako je zgodno, pa si naši polaznici mogu tu značkicu postaviti na svoje LinkedIn profile i jednostavno na taj način dati do znanja drugima da su prošli određeni program. I ono što, dakle, program uvijek kad izađe van, važno je znati da iza toga postoje ljudi koji sudjeluju na pripremi. Mi smo kod pripreme ovog programa zapravo spojili specijaliste iz područja, naše specijaliste iz srca, iz područja operacijskih sustava i nas koji smo u edukaciji, u obrazovanju i zaduženi smo za
za izradu koncepata i za tečajeva i obrazovnih programa. Pa je ovdje dakle fotografija tima koje su djelovalo na izradi ovog programa. Isto tako jedna fotografija suvodne radionice. To sam zaboravila spomenuti, da mi prije početka programa polaznici pokazuju uvodnu radionicu na kojoj ih upoznajemo sa čitavim programom, s radom u sustavu za e-učenje, sa čitavim konceptom. I ovdje jedna fotografija sa podjele certifikata prve skupine koja je završila svoj program u veljači ove godine. Mi smo u ovom trenutku u drugom ciklusu, a treći ciklus planiramo održati u kraju rujna, početku lipnja, na kraju do kraja. Evo, toliko o programu EDVRT. Ono što je isto važno spomenuti, da srce od 2014. na razini ustanove ima definiranu politiku otvorenog pristupa, čime tom politikom je definirano da su sve naše obrazovne aktivnosti, svi naši materijali koje produciramo, sve okupljanja koje održavamo, stručna okupljanja, dostupna javnosti. Pa tako smo ih ove godine zapravo u okviru tjedna otvorenog obrazovanja skupili na jedno mjesto i postavili ovako na jedan mini portal Srce i otvoreno obrazovanje. I na našoj web stranici www.srce.uniz.rs/otvoreni pristup možete pronaći zapravo objedinjene sve te materijale. Tu se nalaze priručnici, popratni materijali recimo za rad u operacijskom sustavu MINT. Tu se nalazi pristup našim online tečajevima preko našeg sustava za e-učenje i ostali materijali koje sam spomenula, dakle to su događanja, kratka predavanja online, dakle sve ono što možete koristiti u nekoj daljnjoj edukaciji. Isto tako, recimo, krajem ovog mjeseca održavamo dane infrastrukture i sva predavanja bit će isto tako dostupna na ovaj način i snimka ili pristup i dostupna pod Creative Commons licencom, znači licenca koja to mi definiramo da možete koristiti te materijale, da možete mijenjati uz obvezu navođenja pravila autora koji su možete impresom na samog materijala. Tako da vam od srca savjetujem da posjetite našu web stranicu i da pogledate. Vjerujem da ćete u tim materijalima pronaći neke priručnike, neke teme koje će vam mogu biti interesantne, koje možete inkorporirati u vaše predavanje. To su priručnici s uputama detaljnih koji su prošli recenziju, prošli su lekturu. Dakle, to je sustavni rad pojedinog tima. I ono što bi za kraj htjela, dakle, poklon srca za sudionike ove konferencije je zapravo pokazanje programa obrazovanja EDVRT za jednu osobu. Ono što trebate napraviti ako ste zainteresirani za ovaj program je javiti se na registracijama i uključiti se u nagradnu igru i nadam se da ćete netko od vas željeno znanja biti taj koji će se nas. Ja sam imam četiri samo rekli što ste meni, da je zapravo na ovom izvršenju.
Za ostale? Za ostale, dakle, i ostale župane imamo nezaposlene škole i redovno cijelo. To je? To je 3000 i nešto. Pa kom bi se uopće namijenjeni ti teče? Za IT djelatnike na visokom učenju, govorimo o programu EduCORE-T, dakle za IT djelatnike, za sistemske administratore na fakultetima, na institutima, dakle svi oni koji u svom radu trebaju održavati neki poslužitelji koje je temelje na Linuxu. Oni su to znači trebali sve svojim obrazovanjem, redovnim obrazovanjem. Ne nužno. Ne nužno. Dakle, kao što znate, informatika je područje u koje dolaze ljudi koji nisu nužno završili tehničku neku naobrazbu, ima ljudi koji dolaze iz drugih područja, pa onda je neko sad programima ne pomoći da brzo uđe u područje i mogu raditi što rade za pa gospođo, uopće ne treba postati nikakva administracija, stvar treba funkcionirati kao stoje za pranje rublja, kao ovo to da nastane i dođe održati svoje predavanje i prezentaciju, a ne da mora biti da tu ne trafi tu šta. Mi koji smo diplomirali pedagogiju volimo koristiti termin sintagmu odgojni obrazovanje. Ja vas uvjeravam da vi ovdje djelujete i odgojno. Jer kad kažete i zašto birate otvoren kod nasuprot krekanju programa u školu, onda ovaj mirnije spava i tako, utječe to mnogo na savjest. Zato nemojte izbjegavati riječ odgovor. Zahvaljujem gospodinu.